Eva Fischer vratila se kući. Kći daruvarskog rabina s početka 20. stoljeća živjela je u Daruvaru samo 4 godine. No ime svog rodnog grada nikada nije prešućivala, pa nikad su je prepoznali najveći, od Dalija i Picassa do Chagalla. Mnogi Daruvarčani ne znaju da je upravo Daruvarčanka. Naime, ona je rođena 1920. godine u Daruvaru, nije dugo živjela ovdje, ali je naša sugrađanka i vrlo smo ponosni na nju. I što je više upoznajem, sve još se više divim jer je zaista bila fascinantna i iznimna žena. A morala je izgubiti oca u holokaustu i pobjeći od nacista u Italiju da bi stekla svjetski ugled. O tome svjedoče brojni dokumenti koje je za izložbu osigurao njezin sin Alan David Bauman. Ustupio nam je fotografije i dokumente iz njezinog privatnog života. Tako da to ostaje, budući da je sve to skenirano, ostaje u muzejskom arhivu, muzejskoj zbirci. Daruvarčani tako mogu upoznati njezin izniman život od najranijih dana do umjetničkih uzleta. I to nije kraj priče o Evi u Daruvaru. Ova biografska izložba je samo uvertira za ono što nas očekuje 2.6. A to je velika izložba Evinih umjetničkih djela ovdje u Zavičajnom muzeju u Daruvaru pod pokroviteljstvom Talijanskog instituta. Biće to prva velika izložba Eve Fischer u Hrvatskoj, a njezino ime sada nosi i galerija Daruvarskog muzeja.